za neke ruglo, nakupina betona, podrum europskog nogometa. Za nas, kultno mjesto. Brojne su generacije navijača i igrača odrasle i stasale na terenu i tribinama gradskog vrta. Pamti će se brojne utakmice slavlja, ali i tuge zbog rezultata, no najviše proživljenih emocija sa svojim prijateljima i bliskim osobama, s kojima je strast i ljubav prema nogometu i bijeloplavom klubu rasla godinama. Kohorta je uvijek bila uz klub svih ovih godina u onim najtežim trenucima borbe za ostanak do najvećih europskih uspjeha i borbe za prvaka Hrvatske. Leon Mandarić, jedan je od mlađih navijača koji od svoje devete godine na stadionu, dok je Ivica Polih pak najstariji i dalje aktivan osječki navijač. Sjećaju se obojica svoje prve utakmice na koju su došli. Kasnije je Osijek dobio 3-1, ali meni je to ono stvorilo doživlja. došao kuć, on je mami prepričao, idući dan mama dobila fraz, znaš šta će biti navijač, zna kako to ide. Aj, bilo pravo, već idući, idući mm. za tri dana je Osijek igrao s Cibalijom, to ja sam već dobio problem u školi, nisam napisao zadaću, znači, sam ošao na utakmicu. Tako se to stvorilo i od tog dana 2008. godine. Pamtim sve utakmice i sve su mi podjednako onako dobre, drage i taj, pe, sve, i sve, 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 što smo prošli. Jer kad prolaziš sa kohortom cijelu Europu, malo ne smo obišli, onda je svaka utakmica jednako zanimljiva i dobra. A ovo kod kuće, sve utakmice ostanu u srcu. Ostanu zato što sam navijač Osijeka i svaku utakmicu jednako doživim. Bez obzira da li dobijemo, da li izgubimo, ali za mene su sve utakmice jednake i Druga je stvar što se ja u tom trenutku osjećam drugačije kad osjeh da gol i sve. Mario Mihić Miha također je bio na prvoj utakmici u gradskom vrtu i pratio je klub gotovo sve do danas pune 43 godine. Prvo kao navijač zatim novinar, danas glasnogovorni kluba. Mnoštvo uspomena i emocija, teško mi je to u par riječi zapravo sve skupa i istaknuti pamtit ću ga po mnogim prekrasnim trenucima i po onim drugim suprotnim kada smo tugovali naš stadion nije ni najljepši daleko od toga da je najkomforniji puno toga mu nedostaje ali je za nas poseban i jedinstven iz jednostavnog razloga što je naš i uvijek će to biti i kad s njega odemo a kad svi skupa s njega odemo, čeka nas novi Pampas, posve novi moderni nogometni uvjeti s kojima će se ponositi ne samo klubi Slavonija, nego i cijela Hrvatska. Ali gdje god Osijek igrao, ostaje neizmjerna ljubav koja se jednostavno rađa iz naraštaja u naraštaj. Stariji poputite upravo su ti koji svojim nasljednicima prenose iskustva i time im jednostavno stvore ljubav prema nogometu i NK Osijeku. To nama se ostaje u glavi i to ti se stvara baš jedna slika koja te tjera da ti budeš tu, zna. Naš, ne možeš, ti možeš, možeš prekiniti sa ženom, možeš sa crnom, ali ćeš, uvijek biti ovdje, jer to je tebe izgradilo kod čovjeka, taj gradski vrt, taj NK Osijek, to je ljubav koja ne može proći. Ljubav koja ne može proći može se vidjeti na tribinama svake utakmice Osijeka. Do sada je to bio gradski vrt, vrijeme je za novi dom u kojem će konačno i gledatelji i navijači dobiti neophodni komfor i u kojem će, vjerujemo, pisati novu povijest i uspomene još većih uspjeha svog voljenog kluba.